se obećava bolnica koja nema ni B od bolnice nakon svega što je on, ta osoba koja danas obnaša tu funkciju bespravni graditelj, ima hrabrosti se uopće kandidirati za župana i dijeliti lekcije okolo i promovirati europske vrijednosti. Pa on je za Boga miloga 2000. jedno vrijeme obnašao funkciju ministar za europske integracije. Pa koje on to poruke šalje? E pa to je jedan od razloga zašto neuljuđena Hrvatska ne može biti od takva kakva je član europske obitelji.